I u Srbiji počinje da raste interesovanje za nekonvencionalna putovanja. Turisti sve češće žele da se upoznaju sa običajima i kulturom jednog podneblja, baveći se planinarenjem, pešačenjem, vožnjom bicikala. Upravo je stvaranje uslova za razvoj avanturističkog turizma u prekograničnoj oblasti bio cilj projekta Vizija razvoja avanturističkog turizma, koji su u proteklih godinu dana realizovale četiri organizacije iz Bugarske i Srbije, rečeno je na konferenciji za novinare. Projekat je trajao godinu dana, vrednost je negde oko 200.000 evra. Četiri partnera, rekli smo, asocijacija za razvoj turizma iz Vidina, turistička organizacija Knjaževca, imamo još jednog partnera iz Bugarske, to je Authentic Bulgaria, to je jedno jako interesantno udruženje, koje ono je inače Sofije, kome je Ministarstvo turizma poverilo da radi sertifikaciju za ekoruralni turizam. Znači, vrlo interesantan pristup kod nas. Recimo, naše ministarstvo nije to poverilo nikome, a to se obično tako radi. I četvrti partner je naše udruženje Duh Balkana. Mi smo ovih godinu dana sproveli sve projektne aktivnosti, ovo je završna konferencija i na početku projekta smo radili jednu studiju, jednu dijagnostiku da vidimo kakav je to potencijal za razvoj avanturističkog turizma sa obe strane granice. Identifikovali smo tri opštine koje mogu da budu nosioci i koje imaju te prirodne potencijale i neke smernice su date kroz studiju na koji način to može da se u budućnosti razvija. Onda je urađen dokument koji se zove Mapa puta sa preporukama šta treba i u kom roku raditi da mi možemo da kažemo da smo na putu da razvijemo turistički proizvod avanturističkog turizma. Imali smo i specifičan seminar vezan za razvoj turističkog proizvoda uz jako dobre predavače sa kojima smo prošli šta je to u oblasti avanturističkog turizma, što se trenutno nudi u Evropi i svetu, gde smo mi, konstatovali smo da je avanturistički turizam, recimo turistički proizvod koji ima najveći rast u zadnjih 5 godina, to je po podacima Svetske turističke organizacije i mislimo da će taj trend da se i dalje nastavi i uz dobre prirodne potencijale, naravno i maštu i sve ono što je potrebno da bi se razvio jedan turistički proizvod, smatramo da smo na dobrom putu. Jedna od ideja bila je i da se turisti animiraju da posete Staru planinu u letnjim mesecima i da im se predstave stene i pećine Belogračika, do sada nedovoljno poznate široj javnosti. I može slobodno svaki da se šeta tamo, da vozi biciklu, да лети с балон, да ради други авантюристични неща. Има много пещери, които са много красиви да се наблюдават. Това приложение и въобще целият проект е фокусиран основно върху този район около Белоградчик. Че съвсем малко върху един съседен район, но който се намира в Западна Стара планина, в Западните Балкани. Това, което в рамките на проекта успяхме да направим и целта му е да промотира всички възможни начини за развитие на приключенския туризъм, тъй като Белоградчишките скали са все още много слабо познати. Те са като една за сега черна, тъмна, непозната част, район, който може да се развие много, било то пешеходния туризъм, било велосипедния, тъй като има много пространство, където може много хора да ходят и това приложение може само да подпомогне хората да открият тези скали, тъй като те са там, но не е толкова лесно човек да ги види всичките. И понеже са страшно много и са страшно красиви и интересни, с това приложение всеки сам може да тръгне и да ги обиколи и да види едни от най-красивите неща, които може да се видят. Така че приложението не е толкова за тъкмичение, колкото е за това да помогне хората сами да открият някакъв район в случая. В случая района на Белоградчик. Между другото, ако все още не сте били на Бабин зуб, ви препоръчвам горещо да се качите горе, защото това са едни стени, които са изузетно красиви, много високи и гледката от тях е невероятна. Летим
mesecima uočen je taj nedostatak turista i gostiju, tako da kažem, jedna i za nas osnovna ideja jeste ta da na ovaj način kroz ovaj projekat i kroz razne neke druge projekte koje smo radili i trke tokom leta, animiramo malo te ljude koji su ljubitelji prirode i tog avanturističkog turizma da dođu posete Staru i tokom letnjih meseci. Za nas, opet ponavljam, ovaj projekat je od izuzetnog značaja, pogotovo što smo neke benefite sporedne ostvarili osim te trke, znači upoznavanje ljudi sa potencijalima Stare planine u letnjim mesecima. Znači, mi smo iz trke u okviru projekta nabavili jedno ATV vozilo koje će nam puno značiti za obilazak Stare planine, pogotovo u letnjim mesecima. Dobili smo 10 brdskih bicikli i 10 GoPro kamera. Najznačajnija aktivnost projekta bila je trka u orijentiringu. Ona je organizovana sa bugarske i srpske strane Stare planine, okupila preko 100 učesnika koji su se pešačkim i planinjarskim stazama kretali uz pomoć mobilne aplikacije. Identifikovane su 3 staze sa bugarske strane, staroplaninski deo, 3 staze sa našeg dela Stare planine. Takmičenje se odvijelo na način da imate, te 3 staze su 3 nivoa težine. Znači, ima onaj junior, ima middle i ima onaj senior, odnosno taj profesionalni nivo, i mobilna aplikacija je napravljena na taj način da podržava takmičenje. Znači, ona omogućava da se vi online prijavite, da izaberete koju hoćete trku, na kojoj ćete trci da učestvujete sa jedne i sa druge strane. Kada počne takmičenje, identifikujete startnu tačku i onda vas aplikacija vodi. Čim krenete, znači pritisne se start, krenete, meri vam se vreme. Kad nađete prvu tačku, jer vas vodi aplikacija do te prve tačke, ona to registruje, otvara drugu, treću i tako sve do 15. i vi lepo prođete sa tom aplikacijom. Aplikacija pruža mogućnost ne samo da prođete trku, nego kad dođete do te prve tačke, pošto kreatori staze su identifikovali da to budu i neke atraktivne lokacije gde se vi nalazite, znači možete da kliknete na nju i da vam izađe i slika te lokacije i da izađe neki kratak natpis da vi znate gde ste i o čemu se tu radi, a to je rađeno i kasnije u neke promotivne svrhe, jer aplikacija nije samo za ovo takmičenje. Znači, ona je aktivna, skida se sa Play Store-a i služit će kasnije turistima da mogu lepo da se zabave. Potencijali avanturističkog turizma i promocija takmičenja u orijentaciji naći će se u filmu koji će biti finalna aktivnost projekta podržanog od strane Evropske unije kroz Interreg IPA program Bugarska-Srbija.